kako odabrati odgovarajući alat i zaštitnu odjeću. Uvijek nosite odgovarajuću zaštitnu odjeću, kao i zaštitne naočale, rukavice te masku. Za najbolje rezultate uvijek koristite kvalitetan i što veći kist. Valjak je naročito dobar na širokim, ujednačenim površinama, posebno aplikaciju obraštajnog premaza, kada je brzina nanošenja važnija od finoće premaza. Koristite tehniku naizmjeničnog, vodoravnog i okomitnog nanošenja, kako biste boju nanijeli ujednačeno. Nakon što premaz nanesete valjkom, bojenje kistom pridonijeće boljem izgledu završnog premaza. Nanošenje špricom uvijek daje najbolje rezultate.